tom dvorcu. Evo tu gore su velikih slika, sve ove antikne namještaje stari. Da, a tu odidemo samo tu dvoranu vidjeti. Tu je lovačka dvorana. Koji kamin. Kako to je tajni lovački. I onda od onoga krasno pogled. Kakvu lijepu reportažu imamo, ha? Istražujemo fosile o dinosaurima, znamo sve, a muzej je mrak. Dakle, ste jučer naše novinarke koja je bila. Dakle, pa si onda, ako ne, onda ću vas sutra skopirati, to nema, dobro? Dobro? Evo, 4. dan. Halo Tena. Nancy. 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 Dobro jutro. Jesi spremni za danas? Što ćemo danas? Jedan list papira treba. List papira treba, lijepilo i škare. Za danas, za zadatak. Lovro i Roko, nema ih, a tu su. Mihael, Haramuste, Mihael, Izvoliš? Mijenjam za dinosaure. Striček ovdje. Tu su knjige. Dinosauri, ljudsko tijelo, zemlja. Ili tipo. Izvoli. Možeš, naravno. Evo, budemo ga približili. Daj, ovdje tam je pilijen. Mensla. A skulpture su bile cool. Skulpture su mrak. Iva, kaj se tebi sviđa? Meni se sviđa ono negdje. A vi ti? A tebi? A filme? Stvaranje slika. Katarina i Petra, kaj se vama sviđalo? Vito. Slovići bojicu što želite i nacrtajte ono što vam se jučer najviše svidjelo u muzeju. Najviše svidjelo u muzeju. Evo, da li je to fostil, da li je to led, da li je to... Evo, sami izaberite neku temu. Kaj moramo nešto naći? Može ti i dvije, može ti i Pišite se dobro. A što morate sada raditi? Nešto što smo vidjeli u muzeju, ne znam. Nešto što ste najviše volili vidjeti u muzeju. Da, ja sam njoj rekla to, ali ja nisam sjećala. Aha, dobro si ti to rekla. Nešto što ste najviše volili vidjeti u muzeju. Sad ćemo vidjeti što ste ti, što ću to nacrtati. Bravo, a tu ću napisati Lovrobenski, vratit ću ti ovo, može? Evo, tu ću napisati samo malo. Evo tu je baka. Lovro, izvoliš, Luka, Fran, izvoli ovo. Evo i hvala ti. Sad crtaj. Onda ćemo vidjeti što su oni nacrtali na kraju. A što ćete vi to crtati? Neće ti dati. Pa vi ste braća, morate dijeliti. Ajme meni, pa nemoj brisat s tim, ovako.
gumicu. Traži. Nenci! Evo, gumica je ovdje. Djevojčica bude posudila. Djevojčica će ti posuditi. A nije tvoja, odmah će ti vratiti. Nenci, posudi, odmah vrati. Aha, stričekina. Reci hvala. A šta je Klara? Aha. Evo kombinacija oblaka i pare. Kombinacija oblak i pare. Super. Ne treba izrezati, samo se crtamo, sad ćemo sa škaricama raditi. Sad se potpišite, jel? I pofarbajte, sjednicu, sad ćete dobiti zauvijek. Isuse Bože. Različiti. Da. Dinosaure. Krasne soke i ideje. Prekrasno. Došli su iz lokal televizije, snimak ovdje. A gdje ćemo bolje? I novinama smo danas ujutro. Drugi najbolji dinosaur. Nenci! Prvo pobojajte, ajde bojajte. Ja ću ti pokazati kad pobojaš. Jako lako. Lijepi svi zajedno, mogu li ja vas slikat? Ajmo ekipa ovo. Što imate, što crtate ovdje? Bojate? Stegosaurus. Ove koje si ti donesi, jel da? Da, one, znači, ove ploče su služile za obran i na vrhu repa ima 4 bote, jel, koje isto su dobre za obran. Super. Dakle, ploče i bote da se može lakše braniti. Ovako, sad ćeš ovo morati izrezati van. Ovo treba do ove linije. Idem pokazati. Kaj. Ne, po linijama, gledaj, ovako. Već napravila, dajte je pljesak jedan. Dakle, krasno se to savladala, znači on mora imati rogove, mora imati oču, jel? Samo pazite da ne... Pokažite ekipu. Daj, pokaži mi što si napravila. Joj, kako je to krasno. To sad trebamo još zalijepiti, vida. Tu je ljepilo i... Kaj sad? Ja sam u formu, ne znam šta. Dobro. Sad treba rezati. Aha, sad su došli ovdje sjediti. Ove, znači preveselijamo samo po ovima. Znači ovo mi ide ovako. To će vjerojatno dan Tu bolje. Vidiš, sam to ćete vi raditi.